Poštovane dame i gospodo i poštovani kandidati u utrci za funkciju predsjednika Republike Hrvatske. Ja sam Alma Demirović i želim vas pozdraviti ispred Hrvatske udruge roditelja aktivista. Ukratko ću se predstaviti. Dakle, ja sam liječnica, doktorica sam medicinskih znanosti, majka sam dvoje djece, 5-godišnjeg dječaka i 8-godišnje djevojčice i ujedno sam i predsjednica Hrvatske udruge roditelja aktivista. Iz te pozicije predsjednice udruge, a i kao roditelj, želim vam skrenuti pozornost na jednu društveno vrlo važnu temu s kojom ćete se možebitno susresti u predstojećoj kampanji, ali i u svome političkom djelovanju općenito. Hrvatska udruga roditelja aktivista jedina je udruga u Republici Hrvatskoj koja se vrlo aktivno bavi ovom temom. Pa smo tako tijekom svoga djelovanja prikupili vrlo korisna saznanja o brojnim praktičnim, medicinsko-znanstvenim, etičkim i pravnim problemima u samom provođenju programa imunizacije. Stoga smo svakome od vas, predsjedničkih kandidata, ovih dana uputili jedan dopis u kojemu detaljno obrazlažemo koji su to konkretni problemi u sustavu cijepljenja koji rezultiraju velikom ugrozom javnog zdravlja. Pozivam vas da taj dopis pažljivo pročitate. Za ovu ću priliku prikazati samo jednu od situacija koja će na jedan vrlo slikovit način prikazati što je zapravo loše i što može krenuti po zlu i koliki stupanj ugroze zdravlja takvi propusti mogu predstavljati. Radi se o temi nadzora nad prijavljivanjem nuspojava. Naime, svaki zdravstveni radnik dužan je sukladno važećim zakonskim propisima prijaviti svaku sumnju na nuspojavu cjepiva koje je dao djetetu nadležnim institucijama. Zdravstveni radnik koji ne prijavi sumnju na nuspojavu je u prekršaju i za taj prekršaj je propisana novčana kazna u iznosu 30 do 50 tisuća kuna. Koliko je praćenje, odnosno prijavljivanje nuspojava važno, ogleda se i u činjenici da se smatra jednim od najvažnijih postupaka takozvanog postmarketinškog praćenja sigurnosnog profila, u ovom slučaju cjepiva. Temeljem tih podataka se u velikom dijelu ocjenjuje sama sigurnost određenog cjepiva na tržištu. Na moje pitanje u čijoj nadležnosti je zapravo nadzor nad ovim postupkom, dakle nad postupkom prijavljivanja sumnji na nuspojave cjepiva od strane liječnika, prvotno sam od Nacionalne agencije za sigurnost lijekova i medicinskih proizvoda dobila odgovor koji je vrlo zabrinjavajući. Dakle, moram ga citirati. Oni su u svom prvom očitovanju rekli da zakonodavac nije propisao nadležno tijelo koje utvrđuje je li liječnik trebao prijaviti sumnju na nuspojavu, a nije ju prijavio. Kako je ovakav odgovor uvelike zabrinjavajući i neprihvatljiv, nakon dugih mjeseci mučnih pregovaranja i dopisivanja sa nadležnim institucijama i inzistiranja na valjanom odgovoru, dobili smo drugo tumačenje. Te sada ista agencija tvrdi, opet citiram sljedeće: u slučajevima prijave zdravstvenog radnika zbog neprijavljivanja sumnje na nuspojavu, agencija prijavu upućuje Ministarstvu zdravstva, te ukoliko je potrebno postupa po nalogu ministarstva. Dakle, iz navedenog se iščitava kako je Nacionalna regulatorna agencija za sigurnost lijekova zapravo cijelo vrijeme nadležna za nadzor nad ovim postupkom, ali taj nadzor nikada nije provodila. Po svemu sudeći, niti se ne čini da će ga uskoro početi ozbiljno provoditi jer ovakav odgovor je uvelike neprihvatljiv. Roditelji koji se obraćaju udruzi gotovo svakodnevno izražavaju zabrinutost za pogoršano zdravstveno stanje svoga djeteta nakon cijepljenja. To dijete je prethodno bilo zdravo. Žale se na nemogućnost ostvarivanja svojih zakonom propisanih prava koji su propisani Zakonom o zaštiti prava pacijenata, drugim zakonima i podzakonskim aktima, kao i međunarodnim propisima koje je usvojila Republika Hrvatska. Također se žale i na nemogućnost ostvarivanja zdravstvene zaštite za svoju necijepljenu djecu, kao i na cijepljenje djeteta unatoč kontraindikacijama. Dakle, iskustva roditelja koji se obraćaju udruzi jedan su od niza dokaza da cijepljenje nužno ne znači i zdravlje.
također vrlo plastično prikazuju i koliko zapravo cijepna praksa odstupa od regulatornog okvira i koliko se takvim propustima narušava zdravlje djece, ali i javno zdravlje općenito. Želim vam reći da postoji jedna velika skupina djece kojoj je zbog navedenih propusta u sustavu cijepljenja učinjena duboka nepravda. Vi ste u mogućnosti ispraviti tu nepravdu, ali ono što je još važnije, u mogućnosti ste svojim političkim djelovanjem učiniti da takvu nepravdu u budućnosti druga djeca ne osjete. Došao je trenutak kada svoje djelovanje ne možete opravdati neinformiranošću. Ne možete reći da niste znali što se događa. Djeca vas gledaju. Nemojte ih iznevjeriti.